Dobrodošli u prvi video ovakvog tipa na kanalu. U ovom videu ćemo se osvrnuti malo na pruge u Hrvatskoj, u kakvom su stanju i budućim projektima, no krenimo od njihovog nastanka. Kada je Republika Hrvatska proglasila svoju suverenost i samostalnost 25. lipnja 1991. tako što se odvojila od tadašnje socijalističke federativne Republike Jugoslavije, Hrvatski sabor je 5. listopada 1990. donio odluku o osnivanju Hrvatskih željeznica i stavljanje pod jedinstvenu upravu svih pruga na području Republike Hrvatske. Tako da danas u Hrvatskoj imamo 2617 km pruga, 547 kolodvora i stajališta, 1437 željezničko-cestovna prijelaza, 109 tunela te 543 mosta. Mreža je najraširenija u unutrašnjosti Hrvatske. Pruge su podijeljene na međunarodne, regionalne i lokalne, te elektrificirane i neelektrificirane sa jednim kolosijekom ili dvokolosiječne. Nažalost, kada pričamo o željeznicama u Hrvatskoj, ne možemo se baš pohvaliti po kvaliteti i brzini. Naime, Hrvatska se nalazi pri samom dnu Europe kad je kvaliteta željezničke pruge u pitanju. Zašto je to tako? Pa, zbog loših odluka vlade. Vrlo jednostavno. U prvoj strategiji prometnog razvoja Republike Hrvatske 1999. godine je rečeno da će se 60% novca ulagati u željeznicu, no međutim odluka je na kraju pala da se 90% novca ipak uloži u ceste i autoceste. Zato danas Hrvatska ima jako razvijenu mrežu autocesta. No vratimo se mi na željeznicu. Krajem 2012. godine Hrvatske željeznice su se podijelile na 3 samostalne tvrtke u sklopu duboke reforme i restrukturiranja željeznica radi usklađivanja sa zahtjevima europske liberalizacije tržišta željezničkog prijevoza. A to su HŽ Infrastruktura koja se bavi upravljanjem, održavanjem i izgradnjom željezničke infrastrukture, HŽ Putnički prijevoz koja se bavi prijevozom putnika, te HŽ Cargo koja se bavi prijevozom tereta. Kada je Hrvatska 1. srpnja 2013. godine ušla u Europsku uniju, automatski je dobila pristup svim glavnim europskim fondovima i programima financiranja koji su namijenjeni državama članicama. I tako se danas sa državnim proračunom te uz pomoć EU fondova i kredita Europske investicijske banke povećava kvaliteta i obnavlja željeznica u Hrvatskoj, pri čemu je HŽ Infrastruktura najveći korisnik bespovratnih sredstava Europske unije u sektoru prometa. Obnova pruga ima za cilj postići brzine do 160 km/h na međunarodnim prugama, 120 na sat na regionalnim prugama, te do 80 km/h na lokalnim prugama. Osim obnova pruga sredstvima se obnavljaju kolodvori i stajališta, te željezničko-cestovni prijelazi. Hajde da malo prokomentiramo trenutno stanje infrastrukture. Najveća dopuštena brzina vlakova je 160 km/h i to na dionici od Novske do Okučana, te od Ivankova kod Vinkovaca do Tovarnika. Prosječna brzina na hrvatskim prugama iznosi oko 45 km/h. Prema podacima Hrvatske željeznice u Hrvatskoj imamo 2340 i 1 km jednokolosječnih pruga, što iznosi 89,5%, te 276 km dvokolosječnih pruga, što iznosi 10,5%. To znači da je velika većina mreže jednokolosječna, što utječe na kapacitet i fleksibilnost željezničkog prometa, dok je relativno mali dio dvokolosječan, uglavnom na međunarodnim prometnicama. Ali dolazi do promjena gdje će većina međunarodnih pravaca koji imaju jedan kolosijek dobiti još jedan kolosijek. Kao što je dionica Dugo Selo-Križevci i Križevci-Koprivnica, gdje su radovi u tijeku te se njihov završetak očekuje do kraja 2026. godine, te niz projekata koji su trenutno u stanju planiranja. Više informacija o trenutnim i budućim projektima HŽ Infrastrukture očekujte u sljedećem videu. A do tada, lijep pozdrav!